Dragi prijatelji, sa granice ispred gradilišta Islamskog centra, ovdje ispred ljepotice Maljevačke koja je jutros zalivena, prekrivena snijegom. Allahova milost se spušta. Ta milost je došla i u obliku ovog velikog insana, našeg Smaje Vrlog Bajrektarevića iz Mekteba. Danas je subota, kada je on došao, taman je Mekteb u Maljevcu završio. Naime, ovaj vrijedni naš Hajr Sahibija, što kažu, došao je da nas pozove u Maribor na ćevape. Ja ne znam, Osmane, dobili smo pozivnicu da idemo na ćevape, hoćemo li otići? Naravno da idemo. S lukom, s kajmakom. Da, naravno. Evo, volonteri, ako Bog da, iz Maljevca idu za Maribor. Selam alejkum, dobro došao. Bolje vas našao. Budi naš brat. Hoću ako Bog da. Mi smo ovdje kapija ulazna za Europsku uniju. Do skora je Maribor bio, sad je to Maljevac. Mašallah, mašallah. Maribor se daje vama na uslugu, kako bi rekao, u svakom pogledu. Bujrum, dođite nam, ono što bude bilo do nas, mi ćemo ako Bog da realizirati. Bujrum. Allahu kabuli. Amin. Inače, Osman i ja pratimo ove aktivnosti i nama je čast da smo danas evo ugostili vrijednog Smaju koji je pretočio dio svoje prakse i uspjeha u Mektebu i širom regiona, zapravo Balkana. Ovdje je došao nas posjetiti. Uostalom i u narednim danima više o ovom čovjeku i ovim aktivnostima čućemo onako usput kako nas Božja navigacija nanese. A Osmane, pozivamo ih da nas slijede. Naravno, pozivamo svi. Cijenjeni gledatelji, hvala vam i do skorog gledanja i slušanja.